Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme, dok je Isus izlazio na put, dotrči netko, klekne predanje pa ga upita. Učitelju dobri, što mi je činiti da baštinim život vječni? Isus mu reče, što me zoveš dobrim? Nitko nije dobar doli Bog jedini. Zapovjedi znadeš, ne ubi, ne čini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno, ne otmi. Poštuj oca svoga i majku. On mu odgovori, učitelju, sve sam to čuvao od svoje mladosti. Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu, jedno ti nedostaje. Idi i što imaš, prodaj i podaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu. A onda dođi i idi za mnom. On se na tu riječ smrkne i ode žalostan, jer imaše velik imetak. Isus zaokruži pogledom, pa će svojim učenicima. Kako li će teško imućnici u kraljevstvo Božje? Učenici ostadoše zapanjeni tim njegovim riječima. Zato im Isus ponovi, djeco, kako je teško u kraljevstvo Božje? Lakše je devi kroz ušice iglene nego bogatašu u kraljevstvo Božje. Oni se još većma snebivahu, te će jedan drugome. Pa tko se onda može spasiti? Isus upre u njih pogled i reče, ljudima je nemoguće, ali ne Bogu, ta Bogu je sve moguće. Petar mu poče govoriti, evo, mi sve ostavismo i pođosmo za tobom, reče Isus. Zaista, kažem vam, nema ga tko ostavi kuću, ili braću, ili sestre, ili majku, ili oca, ili djecu, ili polja poradi mene i poradi evanđelja, a da ne bi sada u ovom vremenu s progonstvima primio strostruko kuća i braće i sestara i majki i djece i polja i u budućem vijeku život vječni. Hvaljen Isus i Marija, Gospodin ti dao svoj mir. Dragi brate, draga sestro, dobro došao i dobrodošla u još jedno dnevno razmatranje riječi Božje. Danas je nedjelja, 28. nedjelja kroz crkvenu godinu. I danas smo ovdje okupljeni kako bismo riječ Božju koju smo upravo čuli bolje razumjeli i evo uz pomoć ovoga razmatranja otvorili se milosnom djelovanju Duha Svetoga da nas ono nadahne, da nas ova riječ prožme i da je primijenimo u naš svakodnevni život. Ovaj evanđelski odlomak siguran sam da nam je dobro poznat. Uzet je iz Markovog evanđelja, a i drugi evanđelisti ga također spominju. Naime, radi se o onoj zgodi, kako smo i čuli, gdje Isusu prilazi jedan mladić i postavlja mu pitanje što mi je činiti da mogu baštiniti ili da baštinim život vječni, kako smo već čuli. I sad, da ne prepričavam sadržaj evanđelskog odlomka, draga braćo i sestre, detalj koji je ovdje meni osobno jako interesantan, jako zanimljiv, da je Isus toga mladića pogledao i zavolio ga, kako nam piše evanđelist Marko, i rekao mu tada riječi koje smo čuli, idi, prodaj što imaš, što ti još nedostaje, podaj siromasima i dođi za mnom. A znamo ishod toga razgovora, mladić se potom smrknuo i otišao od Isusa, zaključuje Isus, jer imaše veliki imetak. Draga braćo i sestre, evo i ova riječ Božja danas je upućena nama da promislimo i o našem odnosu prema stvarnostima koje imamo, prema ovome prostoru, vremenu u kojem živimo i da korigiramo svoje savjesti, svoje ponašanje upravo u skladu sa evanđeljem, sa evanđelskim vrednotama. Biti sretan, čini mi se da je nekako želja, čežnja svakoga od nas. Biti sretan i zadovoljan, imati ispunjen život, živjeti u određenom blagostanju, biti pomiren možda sa svijetom, biti jednostavno istinski sretan, san je svakoga od nas. No češće u svome životu susrećemo i osobe, susrećemo ljude, naše prijatelje i poznanike koji su nesretni, nezadovoljni sa životom,
Kako im to prepoznamo? Prepoznajemo im po izrazu lica. I tu je veliki problem, jer ta lica su smrknuta, ta lica su nesretna, ta lica imaju nekakvu gorčinu u sebi i ne osjećamo se baš niti imalo ugodno pred tim i takvim pogledom ili pred tim i takvim licem. No, u čemu se krije ili gdje se onda nalazi tajna naše ljudske sreće? Gdje se onda nalazi i u kome se zapravo nalazi naša sreća? Imamo li mi tu čežnju koja je utkana i upisana u naše biće, tu želju biti sretnim, da li nju ostvarujemo na pravim mjestima ili u potrazi za onom istinskom srećom idemo na kriva mjesta koje nam potom ispunjavaju naše srce, ispunjavaju našu dušu i čine nas zapravo još više tjeskobnijim, nesretnijim, žalosnijim, tužnijim. Ukoliko tražimo sreću izvan Isusa Krista, ukoliko tražimo sreću izvan Evanđelja, ukoliko tražimo sreću na krivim mjestima, bit ćemo zauvijek nesretni. A ukoliko tražimo sreću sa Isusom i ako smo uz Isusa, ako vršimo njegove zapovjedi kako nas uči današnje sveto Evanđelje, ako čuvamo te njegove zapovjedi, prenosimo ih drugima i životom svjedočimo, tada ćemo biti sretni. Hoće li takav život pratiti tjeskobe, patnja, nevolje? Hoće, naravno, nismo toga oslobođeni. Živimo u ovom vremenu kao što su brojni prije nas živjeli u drugim vremenima kojima svako vrijeme nosi svoje nekakve poteškoće i nekakve životne stvarnosti, manje ili više, teže ili lakše od naših. Ali bitno je biti uz Gospodina, bitno je biti uz Isusa. I taj pogled, odnosno onaj zahtjev koji Isus postavlja pred svakoga od nas, želi nas učiniti trajno sretnim. E sada, kada se susretnemo sa riječju Božjom, kao što se susreo ovaj mladić, možemo doživjeti razočarenje. I Bogu hvala da doživimo razočarenje, jer taj susret sa riječju često zna biti oslobađajući za nas. Suočeni smo sa istinom, ali istina koja je iznesena u ljubavi, kako bismo zaista ostvarili onaj istinski pravi odnos zajedništva sa Isusom Kristom, zajedništva sa crkvom. I kada je takav rez dubok, kada je takav rez učinjen u tom susretu sa riječi Božjom, zaista možda i razočaravajući na prvu za nas, tim će i naša sreća i naše zadovoljstvo biti veće, jer ćemo se odreći i ostaviti svega onoga što nam je suvišno u životu i usredotočiti na jedino bitno, a to je biti u zajedništvu sa Isusom Kristom. Stoga, dragi brate i draga sestro, i na ono Petrovo pitanje koje postavlja što ćemo mi koji smo ostavili sve baštiniti, što ćemo dobiti, ostavili smo sve, vidite, i sa tom rečenicom Isus stvara novu zajednicu, novu obitelj, jer ostaviti zemlju, ostaviti kuće simbolizira napustiti sve ono što te sputavalo i sve ono što te sputava u potpunom predanju prema Isusu Kristu. Jer ulaziš u jedan novi odnos koji nadmašuje naše okvire onoga postojećega, nekakve sigurnosti koje volimo mi graditi, bez obzira na koliko bili u vjeri ili ne, ali nekako imati nekakav plan B ili nekakvu opciju sa strane. A s druge strane, Isus nas poziva da živimo potpuno povjerenje, potpuno predanje u njega. Stoga, dragi brate i draga sestro, neka ti ova riječ današnja upućena u današnjem evanđelskom odlomku bude zaista spasonosna. Oslobodi se svih navezanosti koji te sputavaju da potpuno predaš svoj život Isusu Kristu. Budi sretan, budi sretna, budi zadovoljna sa životom u Isusu Kristu. Gospodin ti dao svoj mir.